funkciji Arheološkog muzeja Istre, međutim, vjerojatno oni koji me znaju sa društvenih mreža i sa onoga što smo Tina Šibec, Žordan i ja započele u ono vrijeme, za vrijeme i nakon korone i lockdowna, a to je zapravo nekakva edukacija na webu, na društvenim mrežama prije svega i zapravo jedan primjer izlaska iz okvira muzeja da bi se došlo do publike koja tada nije mogla doći u muzej. S druge strane, Arheološki muzej ima jedan drugi problem, već jedan niz godina. Taj problem proizlazi iz nečeg jako lijepog, a to je da smo obnovili zgradu, da ćemo obnoviti stalni postav uskoro, da ćemo se ponovno otvoriti prema publici baš kao Arheološki muzej sa svojim stalnim postavom. Međutim, u međuvremenu mi moramo na druge načine doprijeti do publike. Nas zapravo ne zanima isključivo držati se arheologije i držati se toga da građanima Pule, Istre, cijele Hrvatske i onda šire predstavimo arheologiju. Mi njima želimo dati jedan kvalitetan program koji nije samo ograničen na naše usko djelovanje, već koji će dati onda poligon i drugim, ne samo suvremeno umjetničkim, ali i drugim aspektima kulturne baštine, umjetnosti i općenito proučavanja prošlosti na uvid zapravo kroz nas. Već je rečeno da imamo 5 galerija u kojima izlažemo suvremenu umjetnost. Mi zapravo izlažemo u 6 galerija. U galeriji C8 i muzejsko-galerijskom prostoru Sveta Srca već sigurno znate da se izlaže dosta suvremene umjetnosti. Muzejsko-galerijski prostor Sveta Srca je i poznat po tome da se unutra odvijaju izložbe suvremene umjetnosti, međutim vidjet ćete da se to u zadnje vrijeme malo i promijenilo. U galeriji Amfiteatar i u Augustovom hramu kao u prostorima koji su od arheološkog značaja, prostorima koji jesu spomenici kulture, se također odvijaju izložbe, pretežno site-specific izložbe suvremene umjetnosti. I onda imamo prozor u prošlost koji nema veze s ovom današnjom temom. To nam je u Kararinoj 4 izlogu u kojem imamo isključivo arheološke izložbe i to arheološke izložbe u organizaciji samog muzeja, dakle bez gostujućih izložbi. I onda se otvorila jedna nova scena nedavno. Malo rimsko kazalište nije samo kazalište, nije samo prostor za održavanje koncerata. Ono je u interakciji sa zgradom muzeja i s ovim ekranom koji ako pogledate ovdje vidjet ćete ove sitne rupice. To je taj naš ekran koji je na zgradi muzeja. Kad sjedite u kazalištu lijepo ga vidite i koji je također jedna mogućnost, jedan medij za prezentaciju suvremene umjetnosti i vidjet ćete da se zaista i koristi tako. Kada smo razgovarali o tome o čemu ću ja danas govoriti, razgovarali smo o tome da bi se odredilo jedno razdoblje i možda jedna galerija. Međutim, s obzirom na to da je kod nas su galerije uvijek u nekoj sinergiji i nije nužno da ih odabiramo isključivo tematski, ponekad se odabiru i kako koja galerija odgovara pojedinoj izložbi, pogotovo kada govorimo o suvremenoj umjetnosti, kada govorimo o radovima koji dolaze kao site-specific radovi baš na određena mjesta. Tako da smo onda, ja sad moram upotrijebiti one dvije proste riječi, a to su pandemija i lockdown, tako da sam se odlučila da ćemo krenuti odnosno da ćemo se baviti razdobljem od kraja lockdowna, od zapravo velike promjene u tome što se dešavalo i kako se dešavalo, jer su muzeji neko vrijeme bili zatvoreni. To je za nas značilo da su naše galerije bile zatvorene, unutra su bile izložbe koje neke nisu od njih ni postavili smo izložbu i onda su rekli ne smijete otvoriti, recimo. Tako da tu dolazi do nekih velikih promjena i zato bih tako to odvojila to razdoblje za današnju temu. Sigurno se pitate, možda neki manje, neki više, koja je veza zapravo između arheologije i suvremene umjetnosti. Ja se sada tu moram vratiti na osobni primjer
Ja sam završila arheologiju i povijest umjetnosti i kad su mene još na faksu pitali što te zanima, koje je ono tvoje razdoblje, svi su očekivali da ću reći a srednji vijek ili ne znam antika, vjerojatno, kao nešto što se preklapa između ta dva studija, međutim moj odgovor je bio prapovijesna arheologija i suvremena umjetnost. I onda je to često bio onako šok. Kako to? Zašto to? Pa suvremena umjetnost je definitivno u interakciji s povijesti, sa prošlosti, sa arheologijom, materijalnom baštinom, pa ne samo onom za koju imamo povijesne izvore, već i za onu prapovijesnu, pa možemo podijeliti zapravo na suprotnosti i za one suradnje između suvremene umjetnosti i arheologije. Međutim, oba dvije čine njihovu interakciju. S jedne strane, ako govorimo da prošlost poziva suvremene umjetnike na suradnju, ona ih inspirira, radovi se temelje na prošlosti. Vidjet ćete, imamo puno radova koji su nastali temeljeno na prostoru u koji su dolazili i zato su došli baš nama. S druge strane, sama suprotnost između onog što je bilo i onoga što treba biti ponovno može pružiti jedan inspirativni moment umjetnicima, čak i onim umjetnicima koji se nastoje ograditi od onoga što je njima prethodilo. Ne možete se ograditi od onog što vam je prethodilo ako ne znate što je to bilo. Sada ću proći na brzinu kroz ono što se kod nas dešavalo. Imamo slike. Nemojte gledati taj mali tekst. Zabrinuto, imamo slike. Dakle, od danas pa sve do tamo sredine 2020. Dakle, s jedne strane su izlagani radovi u kontekstu nekih bijenala, nekih festivala. PUF je sada zadnji bio sa jednim site-specific performansom tu u Malom rimskom kazalištu, koji je, naravno kao site-specific, rađen baš za taj prostor. Zatim je slijedila, odnosno prije toga je slijedila Lala Raščić sa svojom izložbom Nalazište, ponovno site-specific radom za Augustov hram, o kojem će kasnije biti nešto više riječi. Potom smo ugostili festival Medija Mediteranea i izložbom Tabite Rezire. Potom smo imali jedan performans u Svetim srcima, što je više ono što ste klasično naviknuli kod nas u odnosu na u prijašnjem razdoblju prije korone, kako jedan već postojeći rad, u ovom slučaju Jozefa Košuta, koji je za 4. bijenale industrijske umjetnosti bio doveden ovdje i prilagodio se našim medijima, našem ekranu u interakciji sa Malim rimskim kazalištem u razdoblju kada su se u Malom rimskom kazalištu događale stvari, pa je on bio vidljiv i iz tog aspekta na drugim događanjima. Zatim, za isti bijenale ponovno site-specific rad, možda ne toliko vezan uz Augustov hram kao takav, ali uz čitavu Pulu i Augustov hram kao jednu od centralnih pozicija u Puli, rad Sonja Lamijere Badis, koji je dio jednog ciklusa koji uvijek radi site-specific radove. Zatim ponovno izložba u organizaciji Arheološkog muzeja Istre. Branko Gulin je izlagao u Svetim srcima izložbu Šaman Zanatija umjetnik. Još jedna Medija Mediteranea, ponovno festival sa radom Hrvoja Hiršla Kolaps. I onda imamo 3. bijenale industrijske umjetnosti, ponovno site-specific radovi, u ovom slučaju manje arheološkog karaktera, ponovno smo u hramu, međutim ovdje je pozicija hrama u odnosu na gradsku vijećnicu bila bitna. Radi se o radu koji je pisma gradonačelniku,
koji je sakupio 5 pisama koja su nastala u interakciji sa zajednicom slijepih u Puli, koja su im dala onda input što njih smeta, što je njima potrebno još u gradu, i na taj način bila izložba u korelaciji sa gradskom vijećnicom. I na kraju Meredith Kelly i Patrick Kelly u galeriji Amfiteatar sa svojim vizualnim videoradovima. Sad, ono što sam napomenula, dojam je da će Sveta srca biti na početku ljestvice, zato što smo naučeni da je arheološki imao u tom prostoru najviše izložbi, do sad, suvremene umjetnosti pogotovo. Međutim, kada se sve stavi na papir, ispada da je Augustov hram taj koji dominira, baš zbog svoje pozicije, kako arheološke, sa Lalom Raščić, recimo, tako i društveno-političke u kontekstu Pule, grada Pule. Malo rimsko kazalište je odmah zapravo postalo jedna atraktivna lokacija na kojoj se sve više i više izlaže, i nadam se da će taj trend se nastaviti i da će radovi zaista biti rađeni baš za ovaj prostor. I onda su Sveta srca tek na 3. mjestu i galerija Amfiteatar iza toga. Galerija C8 zadnje 4 godine nije imala suvremenu umjetnost. Osim izložbi i performansa koji su se ciljano odvijali kao stand-alone projekti, imamo i performanse koji su bili u sklopu izložbi. S jedne strane su to performansi koji direktno povezuju arheološki rad, arheološki interes sa suvremenom umjetnošću, kao ovaj ovdje performans Branka Gulina na otvorenju izložbe Altamira, koja je bila u galeriji C8 nedavno, ili njegovog rada na zatvaranju vlastite izložbe Šaman Zanatlija, umjetnik u svetim srcima. Ponovno, teme su mu bliske arheološkim temama, što je jedan od razloga njegovog izlaganja u kontekstu muzeja. Ok, jedan niz izložbi koje ne pripadaju suvremenoj umjetnosti direktno, ali ih svejedno moramo spomenuti u ovom kontekstu, jer se možda nama ne toliko, međutim običnom promatraču se često čine kao nešto što graniči sa suvremenom umjetnošću. To su izložbe koje su direktno arheološkog ili etnološkog karaktera, ali im je glavni medij fotografija. I to su fotografije koje su neke više kao reportaže, a neke možda malo više sa nekom tendencijom umjetničkom, predstavljale mediteransku prehranu, arheološku baštinu Istre i onda, Irske, i onda arheologiju iz zraka, što je hrvatski lokaliteti su bili prezentirani na izložbi. I onda u kontekstu suradnje sa, u ovom slučaju, japanskom ambasadom, ali generalno u kontekstu suradnje sa različitim vrstama i muzeja i drugih institucija, mi imamo neke kulturno-povijesne izložbe, neke izložbe koje obuhvaćaju veći presjek, pa onda možemo reći da je izložba japanske keramike Yakishime bila direktna poveznica između arheologije i suvremene umjetnosti, jer je izlagana keramika od onih najranijih predmeta koje smo imali, odnosno koji su nam došli, do onih suvremenih japanskih umjetnika koji rade u keramici. Umjetnost 20. stoljeća ovdje je navedena zato što možemo diskutirati da su neki od umjetnika koji stvaraju dan danas kao Milo Manara umjetnici i suvremene umjetnosti, međutim njegov izričaj se nije toliko promijenio od ranijih možda njegovih dana, pa ga nisam navela konkretno u ovoj prvoj skupini. E sad, tko bira ono što dolazi kod nas i kako izgleda cijeli proces? Vidite, crno su izložbe i performansi koje smo mi organizirali, u boji su bijenala i festivali. Bijenala i festivali kada dolaze, mi zapravo njih ugošćujemo, oni imaju svoj tim koji bira koje će izložbe biti, mi izložbe podupiremo.
što nas ostavlja u protekle 4 godine sa 2 izložbe i jednim performansom, sa izložbom Nalazište Lale Raščić koju smo napravili u suorganizaciji SMS-u u Zagrebu i izložbom Branka Gulina Šaman zanatlija umjetnik. Prije nego što vam kažem nešto o tim izložbama, htjela bih reći ipak nekoliko riječi o tome otkud dolaze pare, jer je to uvijek pitanje, kao što se pokazalo u prvom dijelu dana. Mi imamo malo više sreće, malo smo opušteniji u nekim financijskim aspektima. Naravno, papirologija je uvijek svima kamen spoticanja, jer uvijek moramo opravdati ono što smo trošili, tako da je nama Ministarstvo kulture i medija zapravo primarni izvor financija. Međutim, Arheološki muzej Istre, za razliku od dosta drugih muzeja, ima tu privilegiju da ima i relativno značajna financijska sredstva iz vlastitih sredstava, iz vlastitih prihoda i možemo biti sretni da ona nisu isključivo iz ulaznica, odnosno što nam s druge strane omogućava da na većinu izložbi ulaznine ne moramo naplaćivati. Naravno da svaki program može biti financiran iz različitih drugih fondova, iz različitih suradnji, gdje dio financijskog tereta pada na nas, dio na partnere. A što se tiče festivala i bijenala koji nam dolaze, mi im dajemo prostor i pomažemo u realizaciji izložbe. Sad, što se tiče... Ma di su mi slike? Lalinih slika mi nema, ne znam zašto, ja se ispričavam. Dakle, Lala Raščić je imala taj rad u Augustovom hramu koji se nadam da ste vas većinom vidjeli, zato što smo ga imali otvorenog u 2 navrata, dok je hram zimi bio zatvoren, nije bilo izložbe. Rad je definitivno site specific, on je kraj njezinog ciklusa Gorgona i kako je izložba došla kod nas, jer je to ono što nas zanima. Kolegica Jasna Jakšić iz Muzeja suvremene umjetnosti se javila da surađuje sa Lalom Raščić, da ona ima jedan projekt koji ne može sjesti drugdje nego kod nas, jer mora sjesti u hram, on je osmišljen za hram, osmišljen je da se nadovezuje na našu Gorgonu koja je u postavu hrama i onda smo u razgovoru s ravnateljem i sa Muzejem suvremene umjetnosti odlučili da će se taj rad ostvariti zapravo, s obzirom na to da je bio samo za ovdje ili drugdje. S druge strane, izložbe poput izložbe Branka Gulina vezane su zapravo tematski, one ponovno potječu direktno iz arheološke ostavštine. Ovdje se bavi dapače baš tim prapovijesnim, predpoliteističkim, šamanističkim elementom u umjetnosti i njegovim utjecajem na umjetnost. Izložba je naravno izložena i odlučilo se izložiti kod nas zato što kao muzej zapravo želimo poticati lokalne umjetnike i od svjetskog značaja da izlažu pred svojom rodnom publikom, pred onime iz čije sredine potječu. Evo ovdje imamo nekoliko fotografija sa izložbe. Hvala lijepo, mislim da je tu i moje vrijeme isteklo. Ako imate pitanja, sam sada i poslije, tako da...